Dakle, ako imate vaše Biblije, otvorite u, šta mislite gdje? Samo provjeravam, da znate. U Jakova 4. poglav, 13. do 17. stih. Ako do sad niste Jakova prostrirali, sve ćete znati. Naslov propovjedi život daša koji nestaje. De sada vi što govorite danas ili sutra počet ćemo taj i taj grad i provesti ondje 1 godinu i trgovati i zaraditi. Vi koji ne znate što će biti sutra. Jer što je vaš život? Ta dašak je što se nakratko pojavljuje, a zatim nestaje. Umjesto da govorite, ako Gospodin htjedne i živjet ćemo i učiniti ovo ili ono. A vi se sad razmećete svojim hvastanjima. Svako je takvo razmetanje zlo, onome, dakle, koji zna činiti dobro, a ne čini, grijeh mu je. I Jakov je ovdje, ljudi moji, u pravu. On kaže da je život kao dašak, ne znam kako kod vas u prijevodu, ili para, ili dašak, kako je kod vas u prijevodu? Maglica, dakle, život je kao nekakva ona maglica, ne? Kao jutarnja ona maglica, kako se zove maglica ili omaglica, kako se zove ona jutarnja? Magla ili dašak, dakle, koja ubrzo nestane, jel tako? Tako je život, kratak, kaže, i neizvjestan. On kaže jako, život je takav da nema garancije ni za sutra, a kamoli za godinu dana ili 10 godina. Mi se ovog jutra možda osjećamo ako imamo 5 banki, možda mladi i zdravi, ali možda do večeras do zalaska sunca može biti mrtvi. Jer garancije nemamo, osim što znamo da imamo vječni život. Amen. I sad možda mislimo ovog jutra, to je možda previše morbidno, možda je to malo crno, ja baš ne želim razmišljati o smrti ili takvim stvarima. Ali ljudi moji, ako mi zanemarimo takve stvari, mi nećemo živjeti svoj život ispravno u svjetlu vječnosti. Zato apostol Jakov želi da ovog jutra znamo broj 1, a to je da budući da je život kao dah ili dašak, budući da je život kao nekakva magla koja sad je, sutra više nije, mi se trebamo poniziti pred Bogom i vršiti njegovu volju. I ako malo sad bolje pogledate ovaj tekst u vašim Biblijama, dakle Jakov započinje svoj novi odjeljak, ali ona povezujuća tema koja se provlače kroz 4. i 5. poglavlje, u stvari poniznost. Prava vjera osuđuje oholost, tom smo pričali, ponižavajući se pred Bogom. U 4. poglavlju od 1. do 12. stiha Jakov je govorio o potrebi poniznosti kako bi se riješili sukobi i stvorili skladni odnosi. I sada vam skreće, pogledajte, s teme poniznosti, ali s obzirom na budućnost i suočava se s arogantnim vjernicima ili arogantnim duhom kojeg je primijetio među njima. Dakle, iako su ti ljudi tvrdili da poznaju Krista, oni su živjeli jednim svjetovnim stavom. Kakav je to stav bio? To je bio stav da su oni kovali planove ne uzimajući u obzir svoju smrtnost i Božju suverenost. Bili su poput čovjeka u Isusovoj prispodobi i govorili i reći ću duši svojoj, dušo imaš mnogo dobra spravljena za mnoge godine, počiva, jedi, pi i veseli se. No Bog mu je što rekao, bezumniče, još ove će se noći duša tražiti od tebe, a što si pripravio, čije će biti. Dakle, jako nam u današnjem tekstu izlaže 4 bitne stvari koje je vrlo bitno za zapamtiti. Prva stvar, on kaže život kao dašak. Ili život, i drugim riječima, vrlo krhak. Pogledajte, Jakov kaže, de sad vi što govorite, ovo je varaždinski prijevod, danas ili sutra
Poći ćemo u taj i taj grad i provesti ondje 1 godinu i trgovati i zaraditi. Vi koji ne znate što će biti sutra. Ili jedan tekst ovako kaže, ne znate što će se dogoditi sutra. Da li neko zna što će se dogoditi sutra? Ja znam, idem u 5 na posao, ti to želiš i ti to imaš u planu, ali ti to ne znaš. Ljudi moji, mi ne znamo što će se desiti za 10 minuta. A kamoli sutra ili sljedeće godine. Dakle, ti su ondašnji vjernici bahato prepostavili, arogantno, da će se sutra probuditi, sutra idu u Berlin, sutra idu u Frankfurt, sutra idu ko zna u Budimpeštu ili na Prištinu, možda u Prištinu, ne? I oni imaju nekakav pohvat poslovni, bit će uspješni, imaju jedan plan za godinu, 2, 3, tako dalje, on će se vratiti u Hrvatsku i niko im neće oduzeti te prihode. Dakle, oni su prepostavljali u stvari sve te stvari, slušajte, o nepoznatoj budućnosti nad kojom nisu imali ni kontrole ni jamstva. I kao što sam rekao, najzdravija mlada osoba među nama može do večeras, do ponoći biti mrtva. Ljudi moji, postoji toliko mnogo neočekivanih načina da se umre. Noć vještica, ovi mladi koji su išli u Koreju tamo u Seulu, da se malo podruže, oni sigurno nisu imali planu da umru taj dan. Ali 150 radi stampeda ih je umrlo. Niko nije imao plan da umre. Niko nije mislio ja u 5 sati i 10 minuta ću umrijeti. Ili sjećam se kad sam ja pokopao mladog dječaka od 13 godina ovdje među nama je bio. Rekao je mama, odi mi po čašu kakaa, mama je došla, otišla u kuhinju, donijela kakao, a dečko je skočio kroz prozor. 13 godina. Niko nije imao plan da će se to desiti. Da vam sad ne govorim o raznim smrtima koji sam ja tu pokopao što se dešavalo. Ili znam jednog mladog pastora koji je bio mlad, imao je 3 djece, ima ženu koja je imala povišenu temperaturu. Otišla je kod doktora, tu u Hrvatskoj, otišla je kod doktora, a naši, eto, nekad opći doktori prakse možda nisu znali ili šta god, su poslali kući natrag ženu. Rekli su, pa ništa, popij ibuprofen, bit će ti bolje. Mlada žena umrla te noći. Niko nije imao plan da će mlada žena umreti, da će on ostati s 3 djece. Ljudi moji, postoje neočekivane stvari. Mi imamo planove za naš život, ali mi ne znamo šta se može desiti. Ne smijemo živjeti arogantno. Ja bi tako mogao nabrajati i nabrajati i nabrajati. To je sad po indeksu naravno umro vlasnik Red Bulla. Umro ili umro, naglo umro. Pa šta, mislim, da ćeš naglo ili manje naglo. Umrijet ćeš kad god okreneš. Šta čudimo, kao umro utemeljitelj Red Bulla, dobro, i šta sad bi radili? A šta, ti nije treba umrijeti? Piješ Red Bull, pa šta onda, kao duže živiš? A nekad mi tako odemo na pogreb, zato mi odemo na pogreb, kao to, izvoriš pogreb, kasnije karmine, već na karminama zaboravimo pogreb, jedeš pršut, cigar, super ti je društvo, bio je cool. A ljudi moji, ali ti možeš sutra će biti tvoji karmini. Ako budu moji, molim vas, janjetinu na lešo i dajte malo veselja, nemojte vam tamo tugovat, čoveče. Reće, super, umro, konačno umro, slobodni, free at last, janjetina. Možda je to vama morbidno ovog jutra, možda je to previše. Ili ja ne kažem da vi trebate biti opsjednuti smrću tim stvarima. Ali ako nikad ne razmišljamo o toj realnosti, slušajte me, o toj činjeničnoj realnosti, mi ćemo, prvo nećemo dobro znati živjeti, a drugo, mi ćemo ponosno kovati svoje planove i nastaviti živjeti kao da ćemo uvijek biti mladi i zdravi. Ja već jednom tjedan dana nekako u ruku rastežem si ovako u autu, uzem u ručku pa se nešto me boli. Mislim, čovječe, 5 banki, uvijek nešto tu boli, ne? A sa 6 će malo više boliti. Sa 7, ako Gospod htjede, će još više boliti. A sa 8, ko zna, više ništa ne boli, on samo ležiš, piješ one tablete za bolove. Slušajte me, Jakov kaže, pogledajte u 6. stihu, svako tako razmetanje ili hvalisanje ili hvastanje, što god prijevod kaže, je zlo. Druga stvar, Jakov kaže da je život ne samo da je krhak, život ti je kratak. Para je kratkotrajna. Znate kad napraviš čaj, ili kavu, on to iziđe malo gore i nakon sekundu, 2 više nestane. Kaže Jakov, takav ti je život. Čas je, sutra nije. Jel' tako? Život je takav. U Psalmu 90. Mojsije žali zbog kratkoće života. Mojsije, ne? By the way.
uspoređuje život sa travom u polju, koja nikne ujutro, a do večeri uvene pred velim suncem. I ovako kaže, dana našega vijeka 70 je godina. A ako je snage, ja imam kredit do 75. by the way, znači, ja moram biti ovo druga kategorija. Znači, dana našeg vijeka 70 je godina, ok? Vi koji ste bili 70, samo da znate da su tu negdje, ne? A ako je snage i 80, a ponos njihov, 70 i 80, mislim by the way, je muka i nevolja. Je brzo sve prolazi i mi odlječemo. To ne bude ono, živiš da možeš uživati u 95. Pa šta ćeš uživati u 90? Pa uživaj sad, a od 95. se spremi da odeš gore. Ono, uživam s pelenama, ono. Baš mi je super, ono. Skupio sam za stare dane. I di ćeš za ti s pelenama? Slušajte me. Čak i da doživimo 100, a svi mi želimo živjeti ono, ja mi da će živjeti oko 100. Dobro, nek živiš i 120. Život će ti brzo preletjeti. Netko je rekao kako je život poput roleta letnog papira. Što se bliže kraju, to sve brže ide. Možda nije neka usporedba, ali to je istina. Znači, kad povučete na kraju, op, ode ti sve, ba tamo ne ostalo, više nemaš. Ono. A najgore kad opće nemaš oko sebe, ne? Zato, našla se u toj situaciji, ono, nema opće role, ono, okej. Zato Mojsije kaže što? Pogledajte što kaže u 12. stihu. Nauči nas stoga dane naše brojiti, da steknemo mudro srce. 15.3.2023. imat ću 50 godina. Mislim, zabilježite to da poklone to. Prema mojoj kalkulaciji, ja sam u 2 iz matematike, minus 2 i 2 i plus 2, sam imao plus 2, to je bilo ono. Imam dakle, ako Bog ti, slušajte, imam 7300 dana dok ne navršim zadanih 70 godina. Ako to uspijem, 75. mi ističe kredit. Reći, Bože, daj mi još ovaj 5, samo da barem oni ne moraju plaćati to. A dođe možda u 60. da ne moram ni na kredit plaćati više. Još bolje. Slušajte me, 7300 dana. Znate kako će to proći? Mi će reći, ja sam baš htio u životu nešto postići. Kad si ti to htio postići? Kad si ti to htio za Boga konačno nešto napraviti? Koje godine? Sjećam se Rebeke. Tko ako ne mi? I kada ako ne sada? To mi je odmah mi je to ono, aha, kada? Sutra? Ne, sada. Sada, slušajte me. Sami Bog može dati mudrost koja je potrebna meni i vama da provedem tih 7300, 7200, 6500 ili 100 dana možda, ne znate, ne, na koristan način u svjetlu vječnosti. Da živim u svjetlu, nešto samo moji frendovi žive, u svjetlu vječnosti. Treća stvar, ne samo da je smrt krhka, život krhak i kratak, nego smrt je izvjesna. George Bernard Shaw oštrom primijetio rekao, statistika o smrti je prilično impresivna. Jedna od jedne osobe umire. Što bi rekao Rick Comfort, često kada evangelizira. Kaže, imamo statistike 100%. Jedan od jedan umire. Sad mi bismo mislili, pošto je zaista smrt 100%, ali tako? I sigurno, apsolutno je sigurna, i pošto smrt se može desiti bilo koje minute, bilo koje sekunde, i svaka osoba će stati pred Bogom na sudu, mi bi mislili da bi svaka osoba očajnički htjela ispraviti svoj odnos s Bogom. Ali začeo da to ljudi smetnu s uma, ili ih ne zanima, da se već na karminama smetnu s uma, i nastavljaju život živjeti kao da će živjeti vječno. I ljudi vam danas mogu mirno iz topline svoga doma gledati ono, a Ukrajina, Rusija, a vidi ovi iskopavaju i ovi su bili mučeni u vrećama, sad ih vade van, malo to pogledaš, malo drugo, tamo Sirija, Irak, malo tamo, malo poplave, a njih pogledano par i tako dalje. I ljudi vam iz čista i mirne duše mogu gledati to malo i zalupiti vratima, zagasiti televiziju i idem ja, danas je moj novi radni dan. Bez da se zaustave. Bez da se zaustave i razmisle malo o svom životu. Isus nas je naučio kako razmišljati kad čujemo za takve katastrofe. Znate to? Sjećate se one priče u Lukinom evanđelju kad su mu neki ljudi javili da je
da je Galilejce Pilat zaklao i pomiješao krv sa krvi žrtava. Znate tu priču, ne? To su rekli Isusu. A šta je Isus ovako odgovorio? Mislite li da ti Galilejci, budući da pretrpeše takve stvari, bijahu veći grešnici od svih drugih Galilejaca? Nipošto kažem, nego ako se ne pokajete, svi ćete tako propasti. Ili onih 18 na koje je pao to ranju silama i pobio ih, mislite li da su oni bili veći dužnici od svih ljudi koji stanu u Jeruzalemu? Nipošto kažem, nego ako se ne pokajete, svi ćete tako propasti. Ljudi moji, kad čujemo za katastrofe, bilo da ih uzrokuju ljudi, kao što je bilo u Koreji, ili bilo da su to poplave, potresi ili požare, provjerimo, ljudi moji, stani vam malo i reci, da li sam se ja pokajao za svoje grijehe? Jer ako mi to ne učinimo, mi ćemo umrijeti u svojim grijesima i mi ćemo propasti. Dakle, ne biti spreman na nešto što je 100% sigurno je stvarno ludost. Jakovljeva prva činjenica je da je život kao dašak. Druga stvar želim reći, što je vrlo bitno da znate, Bog je suveren, moćni Bog. To znači da ti nisi suveren ni svemoćan. Problem nije bio u tome, slušajte, što su ti vjernici kovali planove za budućnost. Nije to problem. Nije bio problem i to što su oni bili poduzetnici koji su se bavili poslom da bi stvarali profit. U stvari, ako pogledate, planiranje nam se preporuča u Svetom pismu. Krist je rekao, jer tko od vas kad hoće sagraditi toranj, najprije ne sjedne i ne proračuna trošak ima li čim dovršiti. Da mu se ne bi, kad već postavi temelj, a ne mogu dovršiti, počeli rugati svi koji to vide, govoreći, ovaj čovjek poče graditi, a ne može dovršiti, ili koji kralj, kad polazi da se zarati s drugim kraljem, najprije ne sjedne i ne svjetuje se je li uznožan s 10.000, presresti onoga koji doza njega sa 20.000. Ako nije, dok je on još daleko, pošalje poslanstvo i pita za uvjete mira. Nije problem planirati, niti raditi. Nije problem imati nekakav financijski plan, dobro upravljati sa svojim novcem, ali ako se sve to provodi ovisno o Bogu i s obzirom na biblijski prioritet i darežljivost, to nije problem. Dakle, mudro imati oporuku, mudro imati životno rizik osiguranje. Meni je isteklo, moram obnoviti, ne? Zašto sam to napravio? Ja sam to napravio, 200 kuna napraviš rizik, to ne dobiješ natrag. Ali kad se zabiješ u zid ili drugi auto ili padne avion ili ako dobiješ neki rak, neke bolesti, slabosti, umreš od toga, žena dobi 40.000 eura, može pokopati, može karmine imati, one s janjetinom, ne? Može onda godinu dana se malo živjeti, razumijete, da nije pod panikom. Nije to loše. Nemojte me kužite, nije opće to loše mudro imati ušteđevinu da kad dođe crni dan ili krize da imaš nešto novaca. Dakle, to nije loše, jer Biblija pohvaljuje uvijek i naporan rad i novčanu nagradu za naporan rad. Problem je kojeg Jakov pogađa je bio taj što su vjernici planirali kao da Bog nije suveren i nisu mu dali zahvalu koja pripada njemu. Dakle, oni su bahato kovali planove za svoju buduću financijsku sigurnost, ali njihovi planovi nisu uključili Boga i njegova djela. To je bio problem. Gdje je Bog u tome? Dakle, njihovo povjerenje nije bilo u njega, nego njihove osobne pothvate i sav novac kojim su oni mislili da će zaraditi. Dakle, oni su pretpostavili crkvo kako kontroliraju svoju budućnost i da će sve ići po njihovom planu kako su se zamislili. Umjesto toga trebali su priznati i reći, ja sam neki dan na Facebook stavio, sam krenuo kao staviti to na video objava za Foniraj me i htio sam vidimo se sljedeće godine 2023. On sam skužio, sam pio zagradi, ako Bog htjedne, vidimo se sljedeće godine, ali ja bi volio, ali ja ne znam šta će biti sljedeće godine. Okay? Možda se vidite, možda nećete mene vidjeti ili obratno. Okay? Ali šta kaže Jakov u 15. stihu? Umjesto da kažu, ako Gospodin htjedne i živjet ćemo i učinit ćemo ovo ili ono. Imao se jednog profesora na teološkom fakultetu, starog baptista jednoga, ne znam kako zvao, Horak ili Hohnjec. Sve o svemu, bio je stariji, ne, ja sam bio mlad i svaki put sad kažem njemu, profesora, vidimo se onda u četvrtak. On kaže, da, ako Gospodin htjedne. Dakle, šta on stalno ako Gospodin htjedne, ne? Baš mu ne živicirao. A Gospodin htjedne, pa što znači ne bi Gospodin htio da se vidimo sljedeći četvrtak.
Osim ako je ispit, onda možda ne tjedne, ne? On mi mole, Bože, a ne, uzmi profesora kući, jer nisam učio. I on kaže, imam svjedočanstvo. Šta je bilo? Uzo Bog čovjeka, profesora kući i nemam ispit taj dan. Da vam nešto kaže, Jakov ne daje ovdje nekakvu otrcanu formulu koju treba staviti u svaku rečenicu. Nisam ja mislio o tome. Jer ponekad je Pavao koristio izraz, ako Gospodin želeo, nekad i nije koristio ako vi čitate to u Bibliji, ne? Ali je Pavao uvijek ovisio o Gospodinu. I ako ne kažete to, barem u srcu mislite onda, da, ako Gospodin htjedne, naravno, ništa to nije loše. Ali moram ovisiti o Gospodinu. Ja sam puno puta imao svakakve svoje želje i planove, ali jedan sam uvijek znao da problem je moj da imam svakakve želje i planove, ali ja uvijek kažem, moj šef je Bog. I onda ja nekad se njemu požalim što je on mene nekako to želi da ja to nešto radim tako, tu i tamo. Ali ja ne mogu, razumijete, ti možeš, ti si slobodan. Bog kaže, slobodno ide, ja nemam problema. A sad da će to koja riba progoditi ili neće, to je sad o tom potom, razumijete? Ali ti moraš reći, ako Bog htjedne, bit će. Ako ne bude, neće biti. Zašto? Zato što ja nisam Bog. Ja ne mogu sve kontrolirati. Mogu nešto, ali ne mogu sve kontrolirati. U stvari ne mogu čak i ništa kontrolirati. Jedna od najosnovnijih, najiskorisnijih lekcija u životu je naučiti Bog je Bog, a ja nisam Bog. I tako ćete se sve srediti. On je gore, ja sam dole. On je suveren, ja nisam. On kontrolira budućnost i ja uopće ne znam budućnost. Iako vjerujem da moram imati neku skromnu policu osiguranja. Opet, ništa nije loše. Ali znači kaže apostol Pavao Timoteju, ako li se tko za svoje, a poglavito ukućane, ne stara, za nijekoj vjeruje gori od nevjernika. Znači, ništa nije loše, ti se malo o tom brineš, ali još jednom želim reći svojoj ženi i vama, nikakvo životno osiguranje ti neće dati financijsku sigurnost. Dobro je štedjeti, dobro je ulagati, kad god možeš, ako možeš uopće, kad će biti nekog dana možda slab za rad, ali na ovom svijetu ne postoji apsolutna financijska sigurnost. Naše gospodarstvo može doživjeti krah svaki čas, našu zemlju mogu ponovo zauzeti neke veće sile, naša mirovina može propasti, zato je pouzdanje u Boga jedini pravi izvor sigurnosti za budućnost. I naše budućnost. Dakle, imamo na umu također da Jakov pretpostavlja da bismo trebali priznati Boga kao suverenog nad našim poslovnom životom. I nemojte reći crkva je jedna sfera života, a moj posao je druga sfera života, jer to nije biblijski. Isus Krist je gospodar cijelog tvog života, da li je to tvoji sastanci, škola ili spavača soba. On mora biti kralj kraljeva i gospodar gospodara. Krist mora biti glavni u svemu što radiš i činiš, da se on proslavi, da on bude zadovoljan u tome što radiš. Dakle, Jakov kaže da je život dašak i da je Bog suveren nad svakim aspektom našega života. I dolazimo do treće istine, a to je da oholost je velik grijeh koji nas sve lako može zaraziti. Pogledajte 13. stih. 13. stih vam odiše malo arogancijom. Kaže ovako, danas ili sutra počet ćemo taj grad i provesti ondje godinu i trgovati i zaraditi. Pogledajte u ovom stihu. Puno se spominje što ćemo učiniti, ali se ne spominje Bog. I onda u 16. stihu Jakov se izravno suočava s grešnim stavom koji stoji za to komentara 13. stiha i kaže, a vi se sad još razmećete svojim hvastanjima. Idem ja u Njemačku, tamo ću zaraditi, za BMW, znate, oni dođu nakon 2 godine za BMW, onda tu se vozi s BMW-om, a nema za dizel. Znači, doću BMW, kuću ću sagraditi i onda za 15 do 25 godina ću doći i uživati. Onda često bude sa 78 si došao godinu dana prije da kupiš tu zemljište na Miroševcu ili Mirogoju. Ili ćeš uložiti, imam novaca da si konačno napravim od mramora pravi grob. Gledam ljude, mislim, s televizijom, stavi dole televiziju i internet kabel povuci da te bude dobro, ili ipak to bude sa grijanjem.
Dakle, hvastanje, pogledajte, kaže, vi se razmećete svojim hvastanjima. Hvastanje ili arogancija se izvorno koristila za lutajuće trgovce ono vrijeme, koji su bili puni praznih i hvalisavih tvrdnji o svojim liječenjima ili drugim podizima koje su mogli postići. Ako ovaj preparat mažeš na kosu, 100% će ti kosa rast. Ja sam pio tih tableta prije kako hoćeš, ali sam skužio sad da sam bacio novac. Čak sam molio ovako, sam stavljao ovako tu ruke, Isuse, šila babababu, i onda opet ništa, ne? Ako Gospodin htjedne, narašće mi kosa. Ako ne htjedne, idem na operaciju Tursku. Imam plan sljedeće godine. Idem u Tursku, skupljam prilog, ako može ko. I kaže, kako ćeš izgledati s kosom? Pa šta ja znam, kako sam prije izgledao dobro? Okej, imao sam kose, sad nemam, ali... Riječ se isto koristi u 1. Ivanovoj 2.16 kad spominje oholo života. Dakle, riječ se doslovno odnosi na arogantnu samodostatnost svijeta odvojenog od Boga. Ja mogu sam. Što kažu naši roditelji? Moje su te ruke stvorile, moje će te ruke rastvoriti, Ali to je teološki krivo. Reci tati, mami, nisi me ti, nek me Bog stvorio, a to što ste bio upleten u to je tvoj problem. Dakle, don't touch me. Don't touch me, znate? To sam plesao, by the way, ali sad mogu dobiti infarkt. Dakle, ako pogledate babilonskog kralja Nabukodonozora, isti takav hvalisav stav imao. Dakle, jednog je dana vam je on hodao na krovu svoje kraljevske palače, rekao ovako, gleda tu palaču i rekao, pa nije li to taj velik Babilon što ga ja sagradi kao kraljevsku prijestolnicu snagom svoje moći i na slavu svojeg veličanstva. I pogledajte što Danijel nastavlja u 31. stihu. Još je ta riječ bila kralju na ustima, dok dođe glas neba, tebi se govori kralju Nabukodonozore. Oduzimati se kraljevstvo i prognat ćete ljudi i sa zvijerima poljskim bit će ti prebivalište, hranit ćete travom kao govedo i 7 vremena proći će nad tobom dok ne spoznaš da svevišnji vlada nad kraljevstvom ljudskim i daje ga komu on hoće. Mr. Putin, ja bi to njemu rekao, Mr. Putin. Kogo daje, ili mister onaj ovaj. Svevišnji vlada oduzima i daje. Pazi šta pričaš. Napoleon Bonaparte bio vojni genij, ali šta je bilo s tim problemom? Imao je ponos. Bio je mali i bio je ponosan. I njegov ponos ga je doveo do pada. I on je htio napast Rusiju. Znate, svi se slomili na Rusiji. Ide, svi, ba di ćeš, pa nije to tako malo, ne? I prijatelj ga pokušao odgovoriti. I kad je postalo jasno da Napoleon neće popustiti, prijatelj mu je samo završio razgovor, dao mu jednu poslovicu. Rekao ovako, čovjek predlaže, a Bog raspolaže. A Napoleon je ljutito uzvratio i raspolažem i predlažem. I onda je kršćanin koji je tamo bio čuo tu primjedbu i rekao ovako, to sam zapisao kao prekretnicu Bonapartove sudbine. Jer Bog neće dopustiti da nekažnjeno stvorenje uzurpira njegovo posebno pravo. I ta invazija je bila početak njegovog pada. Da se vratimo na naše vjernike, to jest Jankovljeve čitatelje, koji su rekli mi jesmo kršćani, ali su bili, možda nisu bili kao Nabukodonozor i kao Napoleon u proglašavanju vlastite veličine, ali moguće je da mi kao vjernici padnemo, možda su oni pali neka praktični ateizam gdje mi u svom srcu ponosno mislimo ma ja sam to odlučio u svom srcu i nikome neće spriječiti. Ma ja sam čovjek čvrste volje, čvrstog karaktera, ma mogu ja to, ma uspjeću ja, ma ja sam iz Drniša, ma ja sam Hercegovac, ma ja sam Zagorec, ja jednostavno, kad ja pogledam u moje ove edukacije, škole i tako dalje, i onda mi ne kažemo to, a u srcu samog sebe pohvaljujemo i kažemo budeš ti to. To je grijeh. Jako kaže da svatko takvo hvalisanje je zlo. Znate, mi možemo pomisliti, ma ja sam uspio vlastitim svojim trudom i radom. Ja sam uspio što sam išao u Ameriku, ja sam uspio.
Ja sam otišao u Ameriku, ja sam skupio novac i da nisam ja, onda ne bi bilo ništa. Ne može ići tako u Ameriku skupiti takvu lovu. Mislim, ne znam, nikad nisam u životu tak napravio. Ali znaš šta je Bog napravio? Pošto on suveren i radi sve kako on radi i u njegovo vrijeme. Sad se ipak neki dan sam mislim, Bože, pa taman sam ovo, nemam živaca. Pa što opet moramo nešto proširiti, povećati. Ja nemam opće, čak sam mislio, nemam ideje kako. Ja sam čak mislio, danas jutro se tušam, kako će mi skupiti sad nešto $100,000 da nešto sad ovo proširimo. Ja tuš razmišljam. Onda mislim, čekaj, koliko sam skupio zadnji put? 240. Čekaj, onda čujem problem. Ali kaže, to su naša ta, kako ću ja to? Šta ćeš ti to? Bog će napraviti što on zaželi. Naravno, ti ćeš biti uključen taj proces. Kogod da je to proces, razumijete? Ali Bog, ako on zaželi, ma ko će njega zaustaviti? Ko će ga... Pa sad, znaš, ne razumiješ, COVID, situacija, ljudi nemaju. A Bog kaže, jedva sam dočekao tu situaciju, sada vidiš. A mi smo svi drhtali, vi ste drhtali, ja sam mislio kako će se vratiti opće u crkvu, čoveče. Šta da kažem crkvi? Ja se ćemo plan B. Ha dobro, kažem, vidi, nije išlo, idem ja da negdje u Ameriku, pa nekog ću drugog staviti. Što će kad sve ide? Razumijete, ti imaš svoj plan. A Bog kaže, ja činim u moje vrijeme, nemaš kontrolu apsolutnu nikakvu. I Bog je vodio sve te ljude, vi znate priču, to detalje da ne možeš se, kak je opće to smislio, nemam pojma. Ne bi ni pokušao ponovo. Jedno Bog, ako imam htjenje, djelovanje može. Ili nekad mi prezemo siromašni da kažemo, kad bi oni tak se trudili, imali bi, ali ne trude se, onda nemaju. Nemojte zaboraviti što je Pavao rekao Korinčanima. Vrlo oštro rekao je, da tko tebi daje prednost? Što ti imaš, a da nisi primio? A ako si primio, šta se hvališ kao da nisi primio? Crkvo, sve što ti imaš i što ti jesi, dolazi samo zato što se on smilovao. Vi što ovdje sjedite ovog jutra, samo zato što se on tebi smilovao. A ne, ja sam ti od malena. To je okej, ništa nije problem malena čiji od Bibliji traži njega. Ali on ti se smilovao da ga ti upoznaš. I pod zadnje, kako bismo onda mi trebali živjeti s obzirom na činjenicu da je život kao dašak, da je Bog suveren i da smo skloni toliko oholosti. Zadnja stvar koja je bitna, a to je da ponizna poslušnost Božjoj otkrivenoj volji je jedini razuman put. Kaže Jakov u 17. stihu. Onome dakle koji zna činiti dobro, a ne čini, grijeh mu je. Dakle, na prvi pogled kad pogledate malo taj 17. stih kao da je nekako sam za sebe odjeljen od tog prethodnog konteksta. Može se možda odnositi na sve što je Jakov govorio, ali pogledajte ovu riječ dakle. Dakle, čini se da ova riječ dakle povezuje s onim što je Jakov upravo rekao. Dakle, da zaključimo, onome tko zna što je ispravno činiti, a ne čini, njemu je grijeh. Drugim riječima kaže Jakov, uzmi Gospodina u obzir u tvojim planiranjima. Nemoj imati isprike u toj stvari, jer znaš što ti činiti. Ako ti ne učiniš to sada i ne staviš Boga na ispravno mjesto u tvom planiranju, to je grijeh. A taj stih sam se koristi i za sva područja kršćanskog života, a koja se odnose na ono što se naziva takozvano grijesima propusta. I mi smo svi skloni se otočiti na grijeh koji smo prekršili, ne? Nekakvu izravnu Božju zapovjed. Nešto smo ukrali pa smo to prekršili, ne? Ili smo lagali pa smo kršili Božje zapovjed da govorimo istinu. Ili smo se naljutili pa smo kršili Božje zapovjedi protiv ljutnje. Ali mi ljudi griješimo i kad ne učinimo ono pozitivno što nam je Bog zapovjedio. Dakle, on nam prince kaže da ljubiš bližnjega svoga kao samoga sebe. Tu zapovjed ti kršiš kada mrziš bližnjega, ali je kršiš i kada ignoriraš bližnjega i živiš sebično. Ista stvar, samo za sebe. I to je grijeh. Na posljednom sudu Isus osuđuje sve one koji nisu pomogli siromašnim i potrebitima. I mi čitamo,
Kada tada će reći onima s lijeve, odlazite od mene prokleti oganj vječni, što je pripravljen đavlu i anđelima njihovim, jer ogladnje ih i niste mi dali jesti, žednje ih i ne napojiste me. Tuđinac bijah i ne primiste me, gol i ne zagrnuste me, bolestan i u tamnici i ne pohodiste me. Tada će oni njemu odgovoriti, govoreći, Gospodine, pa kada smo te mi vidjeli gladna ili žedna ili tuđinca ili gola ili bolesna u tamnici, da te mi nismo poslužili. To je bio grijeh propusta. Kad smo te vidjeli? Kad je bio Isus? Šehić, je bio Isus u srijedu? Ja se uopće ne sjećam toga. Evo di vam je Isus. Evo Isus. A to je Isus. Ne izgleda kao Isus. Naš Isus svaki ima mišića, onak na križu, onak. Ak si to živio sebično i nisi napravio, a znao si da ljudi imaju potrebe. Gospodine, pa zar nisam ja prorokovao? Pa zar nisam ja izliječio ove? Zar nisam ja zgonio zle duhove? Pa zar nisam ja crkvu kupio? Isuse, pa zar nisam ja pastor? Gospodine. A šta će on na mene reći? Odlazi od mene proklet u oganj koji je pripremljen đavlu i anđelima njegovim. Jer imao si priliku, a nisi to napravio. I to je grijeh. Dakle, oni nisu aktivno zlostavljali te ljude u zatvorima, nego su ih jednostavno ignorirali. I samo su mislili o sebi i svojim sebičnim zadovoljstvima i svojim sebičnim ciljima. Naravno, ljudima, ne možemo mi sve svakome napraviti. Ja nešto kažem, to je nemoguće. Ali nekad se čini da u lokalnoj crkvi 30% ljudi radi za onih 70%. A 70% ljudi sjedi i ne radi ništa. Mi kaže, ja se ne slažem s nečim. I to ti je to. Ili nešto, ko zna šta. A ako si kršćanin, nije dovoljno samo izbjegavati griješiti. Bog ti je dao duhovni dar, prirodni talent, profesionalnu struku, nešto ti je dao, što god daje, i on te poziva i kaže, služi mi u tom nekom svojstvu. Služi mi. I znati to, ljudi moji, i zanemarivati, uključiti se aktivno u njegovo kraljevstvo, znate šta? To je grijeh. Pa nisam nikog ubio. Pa dobro, nisi ubio, ali pa nisam valjda ubiješ te grijeh, ne? Nisam s nikim spavao. Da mi samo to imamo. Spavati, ubiti, nešto to. Ne. Ljudi moji, služba je prvo način razmišljanja, a tek potom aktivnost. Ako dođeš samo u crkvu sjesti i samo primati to ono što vam odgovara, dok nekad prčkate po svojim mobitelima, gledate što ima na Facebooku i tako dalje. Ili došao sam samo da vidim svoje prijatelje. Znate, imate ljudi, ja sam došao samo da pozdravim svoje prijatelje. Dobro. Onda nemaš način razmišljanja što je taj poziv koji te Bog pozvao i služenje. Ne govorim sad samo u crkvi, razumijete? Ne govorim u crkvi, nego općenito. Šta te Bog pozvao? Pa koja je tvoja misija, vizija, prema vječnosti, prema kud se ti krećeš? Onda sam dođem u crkvu i krećem se ovako ovom Ljubljanskom ili Maksimirskom, dođem tu, tako malo, šta znam, ne znam da će se uključiti na vremena, a financi, ne znam, ne vjerujem u nešto. Znate, vi tako nešto, i šta je to, čoveče? To je, pa ne znam, ja to drugačije nešto mislim. Onda koju Bibliju čitaš? Zove se drugačija Biblija. Ništa ne moraš raditi, samo čitaš i razmišljaš o tome na filozofski način. Da nešto kažem, nemoj biti religiozni potrošač. Nemoj dati Bogu minimum, a očekivati od njega maksimum. Razumijete? Ljudi moji, umrijet ćemo uskoro. Ne možemo živjeti tako minimalno, a očekivati od njega maksimalno. Što bi rekao moj kolega Dario Kapin iz Bosne, to mi najbolje, kaže, brate, neki su vjernici poput pčela zujalica. Kaže, previše zuje, ali malo meda daju. I rekao, da, imaš pravo. Puno zuje, ali meda nema. Ljudi, ajmo razmisliti ovako, da završim. Ajmo reći, Bože, spreman sam vršiti tvoju volju. Ma što god ti želiš, prema onome što je otkriveno, ja ću to činiti.
Onda, molite ne samo za crkvu, molite Bože, daj mi oči da vidim te moje susjede, one ljude na poslu, u vrtiću. Daj da vidim tvojim očima kao ovce bez pastira, a ne samo da živim sebično. A vidiš im mnoštvo, kaže pismo, sažali se nad njim Krist, je bijahu klonuli i raštrkani kao ovce bez pastira. I kaže tada učenicima svojim, doista žetva je velika, a radnika je malo. Molite dakle gospodara žetve da pošalje radnika u žetvu svoju. Molite, recite, Bože, daj mi srce suosjećanja kao što imaš ti. Nemam ga, nemaš ga. Traži, Isuse, ubio bi nekoga, ali promijeni moje srce da imam suosjećanje. Pomozi mi da volim one koji su potišteni, pomozi da volim one koji su depresivni, pomozi da volim i Ukrajince, Filipince, i Srbe, i Hrvate, i Rome, i Japance, i Kiorance, i Kineze, i Varaždince, kogod. Oni zadnji su najbolji. Molimo to. Bože, daj mi da se otvore oči moje u CC. Što mogu ja pridonijeti ovdje? A sigurno, nemoj misliti, a ja ne znam. Kako ne znaš? Tvoj dar, Bog te stavio, imaš sigurno hrpu darove talenata koje možeš pridonijeti da crkva ide naprijed. Moli za to. Reci, Bože, iskoristi me kao radnika u tvojoj žetvi. Nek tvoja volja bude. Pa ako ću ići u Indiju, ići u Indiju ako treba. Ako ću ići tamo, radit ću to. Uopće nije bitno. S obzirom na vječnost, daj samo da znam što trebam raditi i šibam ja. I tako ću umrijeti ubrzo. Šta ću čekati? Sljedeću godinu. Počinjem od 1.1. To mi koji planiramo vježbati već 20 godina. Počinjem od 1.1. nakon Božića. I onda dolazi ona Uskrsa, misliš, onda Uskrs, onda opet moraš jest. Pa nakon Uskrsa, onda već kasno. Onda ti majica ovako stoji, ono. Ali da nešto kažem, gdje možete početi služiti? Služiti u tvom domu. Započni služiti u svom domu. Traži najprije kraljevstvo Božije, pravednost njegovu i sve će ti se drugo nadodati. Pa da će Gospod. Pa nije Gospod, da će on zatvoriti sve i škrt je. Traži njegov kraljevstvo i nemoj brinuti. Nek on bude svugdje prisutan, on će sve to lagano sređivati za tebe. Što Bog želi za tebe s obzirom na tvoju nadolazeću smrt? Imam pitanja. Što Bog želi za tebe s obzirom na tvoju skoru i brzu nadolazeću smrt? Što želiš postići u tvom životu, a što je važno u svjetlu vječnosti? I s obzirom na Božju svrhu za tvoj život, napiši si nekakvu osobnu misiju, ako treba, na tvoju Bibliju. Napiši neke životne ciljeve. Recimo, ako Bog ti ima 7200 dana, u tih 7200 dana, nemaš beskonačno, imaš toliko koliko dobiješ. Ok, napiši, želim se posvećivati više. Želim 20 minuta čitati Bibliju više. Želim možda 15 minuta. Staviš, pa ne. Imaš to što imaš. Već sam ti oduzeo sat i pol, samo što ti govorim. Znači, nemaš. Što danas prođe više nemaš. Stavi si u raspored. Bog je u rasporedu, ovo je u rasporedu, fitness je u rasporedu, davanje tjedno rasporedu. Stavi si to nekako na papir. Ili što god misliš da ćeš jednog dana, ako ne staviš u raspored, neće od toga ništa biti. Stavi ciljeve. Što mi treba da se izvučem iz duga? Kako živjeti financijski u proračunu? Kako biti darežljiv za Božje kraljestvo? Stavi, uzmi papir i olovku. Nemoj imaginarno otprilike nešto, ko zna, ne sjeća se kad si zadnji put dao. Dajem ja. Šta? Pa šta znam, dam. Šta daš? Koliko daš? Ljudi, to su samo primjeri. Ajmo reći zajedno sa psalmistom, to je s Mojsijem, nauči nas stoga dane naše brojiti. Da steknem mudro srce, da dane brojim. Dane brojim. Znam da bi trebao neke stvari raditi, ja ga kažem, ako ne činiš, to je grijeh. Ako znaš koje bi stvari trebao raditi, pokaj se, reci Bože, oprosti mi na tome i tome i tome, ne želim tako više živjeti za sebe. Amen.